Na glavnoj skupštini Hrvatskog kulturnog društva Napredak, na kojoj analiziran rad društva u zadnje 4 godine te postavljeni novi ciljevi koji trebaju biti ispunjeni u sljedećem mandatu, okupio se veliki broj zastupnika i gostiju iz javnog, kulturnog, političkog i društvenog života Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Ponovno izabrani predsjednik društva Franjo Topić istaknuo je kako je prije tjedan dana bilo 110 godina od utemeljenja Napretka, a da je za 7 dana 22 godine od obnove rada društva, koje danas ima preko 20.000 članova. Sigurno najveći događaj je izgradnja Napretkog doma na Trbeviću, zatim također završetak velikog dijela obnove u Zagrebu, također otvorena kuća u Karezu kod Modriće, također je bila velika proslava u ovome zadnjem mandatu, proslava 20. obljetnice obnove Napretka, dakle Lijepom našom, to je bilo veličanstveno od pjevača, atmosfere, dakle izdali smo nekoliko knjiga, ima rezultati rada, moram reći da smo, iako svi govore i kuka da je recesija, Napredak je u ovoj godini najviše realizirao možda od obnove, 562 manifestacije, to je baš iznenađujuće kad se sve kuka, Napredak to inače odlikuje da stalno radi bez obzira na okolnost. Vraćanje imovine, još ovdje konvikt u Sarajevu, on je bio već, dobili smo davno rješenje, međutim još nije realizirano, također u Zagrebu još nije vraćeno sve, također imamo u mnogim mjestima, recimo u Širokom Brijegu, u Osijeku, tri zgrade, tako dalje, naravno trebamo sa nadbiskupijom konačno realizirati papin spomenik u Sarajevu, također želimo raditi dalje na osnivanju Bosanskog sveučilišta i tako dalje. U radnom dijelu Skupštine posebna pozornost posvećena je temi volonterstva kako bi se potaknula ideja koja je gotovo nestala na ovim prostorima, a Napredak želi biti jedan od njezinih promotora. Naime, za ovo društvo je vrlo važno uključivanje što više mladih. Ja znam da pretjerujem, moram reći inače u svemu pa i u ovome, stražim i o sebi i o drugim možda često i previše. To nije lako ni pratiti, nije lako mojim suradnicima sa mnom, ali čujte, bez rada nema ništa, znate, ništa samo neće dragi Bog ni crkvu napraviti bez nas, neće ništa se, ne možete, možete biti u crkvi 24 sata, nećete položiti jedan ispit, dakle, moli i radi, to je formula po mom sudu. Tako, dakle, ima mladi aktivni danas, mi smo najsvije godine iz središnjice, ne znam točno podatke za podružnice, podijeli 46 stipendija i potpora i nastavit ćemo na razliku. Za dopredsjednike Napretka izabrani su Nikola Čiča, Filip Zloušić, Jakov Gavran i Tomislav Vrdoljak. U središnju upravu su izabrani Mladen Rudeš, Miljenko Stojić, Anton Mrkonjić, Hrvoje Milošević, Tomislav Martinović, Vanja Gavran, Ljubo Lovrić, Ivana Barišić, Robert Čabraja, Anto Zirdum, Josip Križanović i Franjo Bratić. Članovi nadzornog odbora su Venka Zorić, Zdravko Cvitanušić, Ljubo Pavlović, Dragan Gučanin i Zdenko Antunović. U stegovni su sud izabrani Luka Brković, Franjo Markota i Dragan Baškarad. Prije održavanja skupštine, inače, u Sarajevskoj katedrali Srca Isusova služena je svečana sveta misa koju je predvodio monsinjor dr. Pero Sudar, pomoćni biskup vrbosanski.